Kako će se ova situacija odraziti na djecu, te što možemo napraviti kako bi se prilagodili novim životnim rutinama? Na te odgovore pokušat će nam, na ta pitanja odgovore će nam pokušati dati naše gošće. S nama su Ela Selak-Bagarić, magistrica psihologije, te docentica Vanja Sljepčević-Saftić, dječja neurologinja, obje iz Poliklinike za zaštitu djece grada Zagreba. Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Dobar dan, dobrodošli. Evo, danas je nažalost i koronavirus uzeo prvu žrtvu u Hrvatskoj. To je jedan stariji gospodin iz Istre. Mi danas ćemo govoriti o djeci, ali možemo reći, s obzirom na sve informacije koje imamo i što su do sad govorili stručnjaci i liječnici, da djeca zaista i nisu rizična skupina. Gospođo Saftić. Zasigurno ispred sebe imamo jednog neprijatelja čije lice nam još nije potpuno jasno. Prema tome, većina onoga što danas možemo pročitati od najrelevantnijih institucija u svijetu, obzirom da se radi o pandemiji, da su svi senzibilizirani na pitanje koronavirusa, počinje koliko do sada znamo. Ono što definitivno znamo da za razliku od samog početka pandemije počela je i infekcioznost, odnosno zaraza u dječjoj populaciji. Pa tako je prvi objavljeni članak u British Medical Journal i Pediatrics, znači jednim od najrenomiranijih časopisa, rekao da je rađeno istraživanje na preko 2000 djece u Kini primarno i do kakvih spoznaja su došli. Simptomi su blagi. To je definitivno, ali ne za sve dobne skupine. Dijete nije odrasli u malom, pa prema tome najtežu kliničku sliku imaju djeca do 1. godine života. Također danas znamo, prema najnovijim spoznajama koje se updateiraju iz dana u dan, da postoji vrlo velika vjerojatnost da se mogućnost takozvane vertikalne transmisije sa majke na nerođeno dijete također može računati kao jedan oblik prijenosa koronavirusa i da su zbilja novorođenčad oboljela. Tešku kliničku sliku će razviti njih oko 11%. Kako idemo ka kasnijoj kronološkoj dobi djece, ona će se smanjivati u ranoj nekakvoj dobi, predškolskoj na nekakvih 7%, pa 6% negdje do 10. godine života i padat će na između 11. i 15. godine života negdje na oko 3%. Ono što je značajno da simptomatologija u djece je šarolika i nespecifična i da je danas pretpostavka da upravo zbog toga veliki broj djece nije prošao testiranja jer nije niti pomišljeno da se radi, govorim o iskustvima iz svijeta, da se radi o koronavirusu. Time zapravo ta djeca postaju vektor transmisije prema odraslima. Zaštićeni su vjerojatno time što je ta sluznica intaktna, što je ona zdrava, što je ona potentna, mlada, dobro prokrvljena i na taj način virusi zapravo imaju otežani put da uđu u sami organizam, za razliku recimo od ljudi preko 60. godine života gdje počinju involutivne promjene na dišnim putevima primarno i tako dalje, što se smatra jednim od rizika. Znači da je dosta važna ta preporuka da djeca zapravo ne idu kod svojih baka i djedova. Apsolutno. Ono što je osobito opasno kod ovog virusa, koliko sam ja sad saznao čitajući u medijima, je da nije potpuno jasno da i asimptomatične osobe, znači one koje nemaju nikakvih simptoma, mogu isto tako biti prijenosnici. Što čak nije bio slučaj ni sad ovim SARS-om, COVID-om 1 zapravo. To je apsolutna istina. Znači dosta toga ne znamo, ali neke stvari, rekla bih empirijski, po iskustvu onih koji su već to prošli, definitivno znamo. Definitivno znamo da postoji inkubacijski period za kojeg definitivno ne znamo koliko je dug, ali u tom inkubacijskom periodu, nažalost, za razliku od ostalih virusnih bolesti, je onaj tko nosi virus infektivan za sve oko sebe. Pa zbog toga zapravo i taj dvosmjerni proces rizične populacije prema starijim osobama, rekla bih svim iznad 60. godine života, osobito onima sa podležećim bolestima, kroničnim bolestima, je poželjno reducirati. Naime, socijalno distanciranje je jedan novi pojam koji se koristi u medicinskim krugovima i služi kao najbolja vodilja, rekla bih, kako smanjiti transmisiju bolesti.
Evo, gospođo Bagarić, kod vas je u Poliklinici krizni stožer. Svakodnevno dobivate mnoge telefonske pozive zabrinutih roditelja. Što ih to najviše brine? Što im možete savjetovati? Kako se nositi sa cijelom tom situacijom? Evo, mi smo se doista u koordinaciji sa Gradskim uredom za zdravstvo i prema preporukama našeg Zagrebačkog kriznog stožera pokušali organizirati tako da naša djeca i roditelji doista dobiju pomoć, jer nema zdravlja bez mentalnog zdravlja. Dakle, naši stručnjaci nisu na godišnjim odmorima, svi smo dostupni našim pacijentima samo drugim modalitetima. Dakle, moramo slijediti preventivne mjere koje su donešene i mi telefoniramo, odgovaramo na mailove i ono što prva stvar koju bih htjela naglasiti je da kada se zatvore vrata ambulanti, kada se zatvore vrata poliklinika, gradova, država, kao da se otvori srce. I moram naglasiti da su i naši roditelji koji zovu prvo pitali kako smo mi, a onda smo se dogovorili dalje kako da dobiju pomoć za svoju djecu. Roditelji male djece su ovih dana uglavnom bili fokusirani na to koje informacije im dati, kako objasniti. Djeca vide ljude s maskama, vide da ne mogu ići kod bake i dede, ne idu na igraonicu, znaju da su trebali ići na rođendan, sad tog rođendana nema. I uglavnom su bili fokusirani na to kako djeci prezentirati ovu cijelu situaciju, a ne praviti se da se ništa ne događa, jer djeca vide i čuju i osjete. Uostalom osjete našu emocionalnu energiju koju imamo u kući, jednu cijelu klimu. Tako da su dobili savjete o tome kako da razgovaraju s djecom, a roditelji veće djece i adolescenata su uglavnom tražili našu pomoć u tome kako postaviti adolescentima granice koji kao da, što ide u doba adolescencije, ne razumiju opasnosti ovog trena, izlazaka. Oni misle da će živjeti vječno i nema uopće opasnosti za njih. Tako, naravno, i to je u kom smjeru idu te vaše preporuke prema roditeljima? Kako komunicirati sa djecom, da ih se uputi da je situacija ozbiljna, ali ipak kako da se u toj široj zajednici snalaze, kako da se nose s time? Pa, meni se čini da zapravo mi svi stručnjaci koji komuniciramo ovih dana i u medijima i razgovaramo sa roditeljima, svi prvo kažemo pokušajte čuti djecu. Pitajte ih što znaju, a nakon toga sa adolescentima sjednite pa tražite odgovore, ali iz relevantnih izvora. Djeca su pod utjecajem raznih medija i dobit će neprovjerene informacije koje mogu reći da ne postoji nikakav rizik. Dakle, ja vidim što meni adolescenti koji me zovu kažu. Dakle, mi imamo relevantne izvore, mi ovdje doista moramo biti svi skromni, ponizni, vjerovati struci, vjerovati znanosti. Dakle, svako od nas ima mišljenje, ali moramo se usmjeriti na činjenice i znanost koja nam kaže da je ovog trena nešto što može spasiti naš život, što može spasiti život naših bližnjih i osoba koji ni ne znamo to, da ostanemo kod kuće i da izbjegavamo socijalne kontakte koji nisu nužni. I tako kažemo to i roditeljima. Ono što je specifično da naši adolescenti lakše ostaju kod kuće kada znaju da će to pomoći nekom drugom. I kada sam ja razgovarala sa svojim pacijentima koji imaju 16, 17, 18 godina, lakše su prihvatili to da njihov ostanak kod kuće znači da će neko drugi možda ostati zdrav, i onda su imali potrebu i aktivistički nazvati svoje prijatelje i reći ok, ja neću doći, ali nemojte ni vi. Potrebno je znači mijenjati i životne navike, ta neka životna rutina se zapravo promijenila. Veći naglasak stavljen je na higijenu. Što biste preporučili? Apsolutno se sve promijenilo. Zapravo ušli smo u jedno razdoblje gdje naspram sebe imamo nešto što je nepoznato i što nije iskusio nitko živući na planeti. Ono što bih svakako pohvalila je naš stožer koji nam daje vrlo relevantne, vrlo jasne, vrlo decidirane informacije, a one kažu sljedeće. Uz smanjenje kontakata, održavanje higijene je ono što spašava život. Najčešće jednostavne stvari nose najveće vrijednosti u životu, pa tako je i ovdje slučaj. Znači, pranje ruku bezbroj puta na dan, nakon aktivnosti, nakon doticaja sa raznim predmetima je jedan od osnovnih parametara koji mora biti primjenjivan. Nadalje, dezinfekcijska sredstva, ali ne ona rađena kod kuće. One moraju imati vrijednost supstance koja je aktivna preko 60%. Prema tome, to je broj 2. Broj 3. Rukovanja sa raznim predmetima. Danas imamo podatak koji je izašao prije 2 dana da virus se prenosi kapljičnim putom. Međutim, što se zbiva? On ne nestaje negdje u zraku. On pada na različite predmete.
Prije 2 dana je European Journal objavio da on na metalnim predmetima ostaje nekoliko dana i do 3 dana, na predmetima izrađenim od plastike također 2 do 3 dana. Prema tome nismo zaštićeni onog trenutka kada smo jednokratno oprali ruke. Kad govorimo o maloj djeci, molim lijepo, plišance zaboraviti na neko vrijeme. Oprati ih, spremiti ih na sigurno mjesto i bit će vremena, nadamo se, da će ti plišanci ponovno ući u živote djece. Vrlo pažljivo sa igračkama, igračke čistiti svakodnevno, višekratno i to su zapravo načini koji pridonose poboljšanju zdravlja, odnosno prevenciji bolesti u zajednici. Izbjegavati igrališta, izbjegavati parkove, izbjegavati tobogane. Nepotrebne preglede. O tome nitko još nije dovoljno pričao. Ja sam u vrlo bliskom kontaktu sa svojim kolegama koji rade u primarnoj. Oni imaju i preko 80 pregleda tijekom dana, od čega je jedan dobar broj preventivnih u smislu došli smo na cijepljenje, možete li pogledati, dijete nije bolesno, ali... To bi se trebalo izbjegavati u ovom Prema dobu. tome, to su vam potencijalna mala žarišta epidemija unutar zdravstvenog sustava, kako već znamo, sa time imamo veliki problem. Ja bih dodala što kaže docentica Primarijus Saftić. Dakle, još jedna preventivna mjera u ovom trenu je kritičko razmišljanje. I mi primamo u ambulante samo hitne pacijente. Ljudi su uglavnom razumni. Nazovite, provjerite, nemojte izlagati sebe i bližnje nepotrebnom riziku. Dakle, doista postoje stvari koje su u ovom trenu odgodive i to je možda jedna jako važna životna lekcija koju nas koronavirus sada uči, da presložimo svoje prioritete, da se doista sjednemo, zapitamo, povedemo možda najteži razgovor u ovom trenu, a to je onaj sam sa sobom i vidimo koji su naši životni prioriteti. Svijet je stao na trenutak, ali zapravo s time možemo dobiti jako puno. Možemo dobiti bliskost na jedan drugi način, možemo dobiti solidarnost, možemo dobiti vrijeme za nas i naše obitelji i doista onda ne treba gledati ovo vrijeme kao na kaznu, već na jednu privilegiju kada doista možemo svi biti više jedni za druge tu, ali i voditi računa o sebi, o svom zdravlju. Možda ćemo iz toga vidjeti koliko zapravo inače malo brinemo o sebi kada čujemo sve ove mjere i ovo što je Primarijus naglasila. Evo, puno materijala za psihologe da istražuju. Sad smo svi bazirani na ovu prevenciju i tako dalje. Možda ćemo u jednom drugom razdoblju moći onda analizirati sve ove druge stvari koje se tiču ovog prevencije, izbjegavanja kontakata, kako će to dugoročno djelovati na djecu, da se povlači u virtualni svijet i sve. Biće prilike za to, ali nadajmo se da će ovaj virus proći vrlo brzo. Hvala vam obijema na gostovanju. Hvala vama. Hvala vama.